Suradnja grada Solina sa svim osnovnim školama je odlična i upravo iz tog razloga smo u ovaj projekt uključili djecu iz osnovne škole Don Lovre Katića. Završetkom projekta, odnosno kad se izgradi ovo odmaralište, lokalitet će postati pristupačan i mi bi željeli da onda i ostale osnovne škole, ne samo iz grada Solina, nego i iz Splita, Splitsko-dalmatinske županije, to iskoriste i da dođu posjete ovaj vrijedan lokalitet. Ovo vam je sada 7. razred, oni su prošle godine učili recimo nešto o ovome lokalitetu, učili su o ovome natpisu knjeza Trpimira koji je u principu najbitniji na ovome nalazištu i to recimo imate u svim knjigama, u udžbenicima u Republici Hrvatskoj, to sva djeca uče. Međutim, puno je drugačije kad vi dođete na teren, to je ta izvanučionička nastava, kad oni vide ili kako je to stvarno izgledalo, gdje je to pronađeno, što to znači, kad sluša ovako jednog arheologa, pa i on iz perspektive arheologa priča o svemu tome, to je jedna sasvim druga perspektiva od ove udžbeničke perspektive gdje oni čitaju tekst i slično. Svakako bi bilo dobro da dolazi na ovaj lokalitet, tim više što je njegova važnost izuzetna, ne samo za solinsku zavičajnu povijest, nego kažem još jednom i za hrvatsku povijest. U završnoj fazi su radovi izgradnje odmorišta koje radi naš projektni partner Županijska uprava za ceste Split. Grad Solin će nakon toga postaviti prezentacijsku opremu. Osim toga, radimo i jedan projekt virtualne stvarnosti gdje ćemo i na taj način pokušati svim zainteresiranima, između ostalog i djeci, jer je njima možda taj način najprivlačniji, približiti kako je lokalitet nekada izgledao. Taj novi način prezentacije će biti dostupan ovdje u gradu Solinu, ali i u muzeju, te će svi posjetitelji moći vidjeti Rižinice u nekom novom svijetu. Ovaj parking će sad olakšati pristup samom lokalitetu, a nama je ujedno cilj ne samo prezentirati Rižinice, gdje je nađen natpis knjeza Trpimira iz 9. stoljeća, nego nam je u cilju stvoriti jedan punkt iz kojeg će se obići ova kulturna baština, a onda će se spustiti dolje na Ilijin potok koji se nalazi odmah ispod lokaliteta i ući u jedan prekrasan prirodni kontekst, jedan park na vodu koja je isto tako lijepa kao i ova kulturna baština. Krovovi su uvijek najnapetiji, tu nekako stanu i najviše se raspituju, ali me iznenadilo, danas spustili smo ih do potoka, na potok su se spustili, zaista i bili su svi ushićeni, jedna nova reakcija koju prije nisam zamjećivao, dakle, imaju taj neki izražajni odnos prema prirodi, to je lijepo. Kod djece je važno da oni dođu na lokalitet, da vide, onda oni sami kasnije spajaju te svoje sličice, tu će se malo igrati, malo će se zabaviti, malo će vidjeti, malo će slušati i to je jako dobro, jako dobar početak da ih se zainteresira, onda da upiju to znanje što su stekli. Nadamo se da će djeca barem jednom doći na lokalitet. Evo, mnogi od njih koji smo danas ovdje vidjeli nikad nisu tu bili, iako žive u Solinu. Ne samo oni, nego i evo odrasli koji cijeli život zapravo tu žive. Nisu znali da je lokalitet tu jer je bio potpuno nepristupačan. To smo sad riješili ovim projektom i nadamo se da će svi iskoristiti i doći vidjeti ovu divnu baštinu.